tebi, Hriste Bože, nade naša slava tebi. Slavo Bogu i Sinu i Svetomu Duhu i Vinje i Hriste do vijeki vjekov, amin. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Oče, blagoslovi. Vaskrsi iz mrtvih, Hristos, istiniti Bog naš, molitvano, presvete Boga i svetog Jevsevija, svetog Zinona i Zine, učenika čiji spomen slavimo svetog apostola evanđelista Marka, zaštitnika grada Podgorice, svetih mučenika Makaveja, Matim Solomoni i sveštenika Elazara, u čijem se domu Bogu pomoli smo svetih Kirila i Metodija, svetog Jovana Vladimira, svetskog knjeza, mučenika svetih srpskih prosvetitelja i naučitelja, Simeona Mirotočivog svetitelja, Save Arsenija Maksima, Vasilija Ostroškog Petra, Cetinskog Stefana, Piperskog Lazara, Kosovskog Stefana, Dečanskog, Ionike, Deviškog Petra Korinskog, Romana Đunijskog, Grigorija Gornjačkog, svetih Nova Jadinik, Nikolaja Žičkog, Simeona Dajgotskog, Jezdina Ćelijskog, svetog Nektarija Vinskog, svetoga Mardarija Novojavljenog, Dješanskog, Liberkilskog, svešteno mučenika Ionike, Crnogorskog i Primorskog, Senjeva Pozdradar i svešteno mučenika i nomučenika, Crnogorsko-Primorskih, Jasenovačkih, Jadrinskih, Glinskih, Prebilovačkih, Prelovačkih, Pirskih i Veličkih, namučenika Kragovačkih, namučenika Momišićkih, sveti Bogorodica Joakima i Ane i svi sveti da nas pomiluje i spase kao blagi čovjek u ljubi. Amin. Svi sveti Gospodi, sve Hriste Bože, nas pomiluje nas. Amin. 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 I Sina i Svetoga Duha, draga braće i sestre, draga djeco, vjero naša bogonosna, vjero naša spasonosna, i na zemlju Boga svodiš i na nebo nas uzvodiš, pjevao je sveti vladika Nikolaj, pohvaljujući vjeru kao jednu od najvažnijih osobina. I ako hoćete, braće i sestre, na strašnom sudu Bog će od nas tražiti vjeru. Naravno da je dobra i milostinja, i molitva, i post, i ljubav kao kruna svega, ali i vjera u Krista, Bogočovjeka, bit će nam jedan test na strašnom sudu, da li smo vjerovali u njega, da li smo vjerovali u njegovo sveto evanđelje, kada dunu vihorni vjetrovi, kada se lađa crkve zaljulja, da li mi ostajemo vjerni Bogu koji je rekao, evo ja sam samo sve dane do svršetka vijeka. Po čemu je to ovaj rimski nezaborački kapetan? A podsjetit ću vas da su to doba i Rimljani i Grci bili nezaborački svijet, svijet koji se klanja u mnogim bogovima, a ovaj svijet je jedna vreća puna zmija, samo jedna jegulja, kako je govorio sveti vladika Nikolaj. I za tu jegulju se zakačio ovaj kapetan kome se razbolje sluga. I zaista bi ova priča bila jednostavna da malo dublje ne zađemo u nju. Šta se dešava? Razbolio se sluga, vojnik, i sažali se kapetan. Nije kapetan razmišljao kao što većina razmišlja, ima drugih vojnika, popunit će njegovo mjesto, ja sam ipak na rukovodećem položaju i ne mogu da brinem kad će ko da se razboli. Sažali se ovaj i pokaza onu drugu vrlinu, koju, drugu zapovijest koju Bog traži od ljudi, ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe. I posla on ljude, ali ne može da izdrži, nego i on morao da dođe pred Krista koji je ljekar duša i tijela. I kada mu Gospod reče da će doći, a on mu reče one strašne riječi, kaže mu da nije dostojan da uđe pod krov njegov, nego samo da kaže riječ i ozdravit će sluge, jer ja sam, kaže, čovjek od vlasti, kaže mu onome, idi, idi, dođi i dolazi. Hristos izreče one riječi, kad kaže, zaista ovolike vjerenu Izraelju ne nađu, pohvali Gospod vjeru ovog nezaboračkog kapetana, izreče strašno proročanstvo koje se zbilo nedugo zatim posle Hristovog vaznesenja na nebo, da će mnogi neznani, mnogi nezaborci sjesti za trpezu Avrama, Isaka i Jakova, a sinovi carstva bit će izagnani. Odabrani narod Božji jevrejski odbaci Hrista, nažalost, a nezaborci, Grci i Rimljani i pravoslavnih Harapa ima i drugih naroda, imamo i Kineza i Japanaca, dakle napuni se trpeza Avramova, jer je svaki čovjek Boga je stvorio za spasenje i svaki je čovjek naš vječni brat i vječni sabrat. Zato od svakog čovjeka zavisi nam spasenje. Svetitelj naših dana, starac Pajsija, rekao je jednu riječ koja se duboko urezala u mom srcu, koliko sam ispunio, to je drugi padež, kada je rekao, kada čovjek
što čovjek želi da bude duhovniji, manje ima prava na ovome svijetu. Svi se mi borimo za prva mjesta, borimo se za poštovanje, borimo se, a duhovni život, onaj jedini pravi istinski život, život čiji je samo jedan mali dio na zemlji i počinje ovdje na zemlji, ali završava se, odnosno nikad se ne završava u vječnosti. Dakle, treba da težimo. Jedan ruski teolog je također govorio slično ovome kapetanu, iznijevši smirenje. Dakle, ovaj kapetan je pokazao ljubav prema bližnjem, pokazao je smirenje i na kraju vjeru u čudotvornu riječ Hristovu, da će samo na njegovu riječ pozdraviti sluga njegov. Jedan ruski teolog je govorio: Gospode, ja znam da sam svinja, ali tu svinju uvedi u raj. Zaista ne treba da se poistovjetimo sa našim grijesima, po riječima velikoga pečalnika i molitvenika koji isplaka oči živim nebesima, starca Simulana koji je rekao: drži um svoj u adu i ne očajavaj, odnosno gledaj i sagledavaj i plači dijela kukana života svog, plači na svojim grijesima, praznim riječima, govaranjima, osuđivanjima i svim onim grijesima kojim je čovjek sklon, ali ne očajavaj jer se te milost Božja i vjera, ako je bude Gospod našao kao što je našao u ovog kapetana, spasti i uvesti u raj i u carstvo nebesko kojem neće biti kraja. Neka je blagosloven Bog koji nas kroz sve svetitelje Božije uči da imamo vjeru, vjeru kao šesto čulo, kao način komunikacije, vjeru u njega da će on doći i dati svakome i da je krajnja pobjeda, pobjeda Kristove ljubavi, i samo je vjeran onaj čovjek i vjernik koji vjeruje u krajnju pobjedu dobra. Neka bi nam Bog dao vjeru ovog kapetana koji je ispovjedio ime Hristovo i pokazao da je jedna riječ Hristova nas liječi od svih bolesti duše i tijela. Srećan praznik, blagoslov Boži svim. Amin. Sljedeće nedelje je Petrovdan, kraj Petropavlovskog posta, pa ćemo služiti svetu liturgiju ovdje u 8 časova. Blagoslov Boži. Amin.